Ovog ponedjeljka 464 tisuće učenika hrvatskih osnovnih i srednjih škola sjelo je u školske klupe, njih 38 tisuća po prvi put. U osnovne škole grada Osijeka krenulo je 886 prvašića, a posebnost leži u činjenici da će svi oni biti uključeni u Školu za život, kurikularnu reformu koja starta ove školske godine za učenike prvih, petih i djelomično sedmih razreda osnovne i prvih razreda srednje škole. Iako svi udžbenici koje financira država još uvijek nisu na školskim klupama, kao ni radne bilježnice za djecu iz socijalno ugroženih obitelji, iz Ministarstva obrazovanja pozivaju na strpljenje, jer prvi će dan i za sve prvašiće i onako proći u igri i upoznavanju. Kao što je to slučaj i u osnovnoj školi Svete Ane u Osijeku, gdje u prvi razred krenulo 70 učenika, što je 25 više nego prošle godine, a sve prvašiće dočekali su prigodnim programom učenici koji su lani bili u toj ulozi. Samo u prošloj godini u gradu Osijeku otvoren je 891 poslovni subjekt, a u prvih 8 mjeseci ove godine ta brojka je dodatno povećana za njih još 628. Jedan od najvećih izazova za svakog poduzetnika početnika je vođenje poslovanja i poslovnih knjiga. A zahvaljujući suradnji grada Osijeka i tvrtke Broken Byte, osječkim poduzetnicima osigurana je 1001 besplatna licenca za softver koji poslovanje praktički vodi umjesto njih samih. Softver se može preuzeti na stranici www.mojured.eu uz pravo besplatnog korištenja godinu dana od dana preuzimanja. Iz osječkog i gradskog proračuna u ovu svrhu izdvojeno 70 tisuća kuna, a ako se interes za ovaj softver pokaže i većim od dostupne 1001 licence, nije isključeno kako će sličan model ugovoriti i u budućnosti. Približno 700 mladih ljudi s područja 5 slavonskih županija javilo se na natječaj Ministarstva unutarnjih poslova sa željom da postanu policajci. Četvrti krug testiranja održan je danas, a oni najbolji mogu se nadati da će biti među 750 probranih od približno 2600 s područja čitave Hrvatske, koji će krenuti sa školovanjem i obukom. Svi oni proći će sve segmente rada policije kako bi se s njima upoznali, a radno mjesto na kojem će završiti ovisit će o potreba policijske uprave u kojoj će završiti. Načelnik Policijske akademije Dubravko Novak istaknuo je kako se kvote popunjavaju ovisno o potrebama, a trenutno je najviše potreba u policijskoj upravi Dubrovačko-neretvanskoj, s čijeg područja 100 kandidata može računati da će dobiti posao. Stoga je ostalima vrlo bitno skupiti što veći broj bodova i biti što više na rang listi, ne bili prošli među spomenutih 750. Nakon što je prije tjedan dana u Orahovici potpisan ugovor za izgradnju pješačko-biciklističkih staza između Ministarstva regionalnog razvoja i općine Čepin kroz program urbane aglomeracije Osijek, danas je potpisan i ugovor o javnoj nabavi. Projekt je to koji traje oko 2 godine, a obuhvaća pješačko-biciklističke staze u ulicama Kralja Zvonimira i Kralja Tomislava u Čepinu. Izgradnja ovih staza bit će financirana sredstvima Europske unije s nešto manje od 6,5 milijuna kuna. Duljina staza u ovim ulicama je oko 4 kilometra, a izgradnjom će se povećati sigurnost na najprometnijim dionicama u općini Čepin. Najiskusniji hrvatski gimnastički reprezentativac Robert Seligman osvojio je 7. mjesto na konju s hvataljkama na svjetskom kupu u mađarskom Zombatelju s ocjenom 13.133. Jedini hrvatski predstavnik u finalima po spravama u kvalifikacijama je izveo svoju standardnu vježbu početne ocjene 5.8, koja mu je donijela 3. mjesto te plasman među 8 najboljih. Ali obzirom na jaku konkurenciju te visoke ocjene drugih gimnastičara, Seligman se u finalu odlučio za startnu ocjenu 6.1. Tu jaču vježbu nije odradio na najbolji način, te završio na 7. mjestu. Robert i njegov trener Vladimir Mađarević svejedno su zadovoljni mađarskim nastupima, koji su bili zadnja provjera uoči listopadskog svjetskog prvenstva u njemačkom Stuttgartu. Utorak će prevladavati pretežno sunčano vrijeme, u unutrašnjosti zemlje početkom dana mjestimicu uz maglu. U kopnenoj Hrvatskoj puhat će slab istočni i jugoistočni vjetar. Jutro na kopnu svježe s temperaturama između 7 i 13, a danju između 20 i 25 Celzijevih.